Opožareno je blizu 1000 hektara Hutova blata. Vatra se sinoć počela širiti velikom brzinom kroz park prirode. Vatrogasci su, govore, uložili ogromne napore kako bi sačuvali motel i druge gospodarske objekte. Baš je vjetar krenuo dobro jako puvati, svi su ljudi skoro bili na terenu, gasili, ovaj dio spašavali. Dole nismo ni ulazili jer teren je nezgodan za hodat. Jutros je jasno kako je stanište ptica značajno oštećeno. O štetama je teško govoriti bez detaljne analize jer je vrijeme se obe. Možda će štete biti više poslije. Ne sad izravno kad govorimo o ptičjem svijetu, nećemo govoriti sada o konkretno određenim vrstama i njihove zastupljenosti ovdje. Formirat će se komisija koja će izaći na teren, posnimiti sve, evidentirati. Djelatnici parka obilaze opožareno područje i prate. Pronalaze i uginule ptice koje nisu uspjele umaći vatri. Mislim da je neka štijuk. Ptice će naći privremeno sklonište kao na obližnjem umjetnom jezeru, no to nije rješenje. Trenutačno se na njemu nalazi neki 15.000 ptica, ali to je kao rezervni položaj tih ptica. One su se doslovno samo prebacile dole. Ali što hrana i druge stvari su problem jer one su ovdje hranile i sakrivale od grabljivica. Požarom su ugrožene i divlje svinje, međutim zbog novonastale situacije u pitanje je došao cijeli močvarni sustav. Ova bi trska trebala viriti iz vode. Međutim, što zbog suše, što zbog lošeg upravljanja vodama, nje je sve manje. Zbog toga se trska nekontrolirano širi i prijeti opstankom i močvari i parku prirode Hutovo blato. Bez poduzimanja sustavnih mjera koje moraju uključiti i pitanje umjetnih hidroakumulacija i upravljanja vodom, budućnost močvare ne izgleda svjetlo, zabrinuto su na Hutovu. Dva dragulja Bosne i Hercegovine su bile Bardača i Hutovo blato. Na Bardači znamo da je isušeno i sadi se kukuruz, sve je preorano. Ako je interes nekoga u ovoj državi da to bude Hutovo blato, sada iz priloženog se može sada sve zaključiti. Svake godine Hutovu blatu prijete požari. Počinitelji do sad nisu nađeni. Vjeruje se kako je riječ o krivolovcima. Prije nekoliko godina tu su pronađeni i veći nasadi marihuane. Očito je nužno više nadzora, ali i sustavnih rješenja, upozoravaju iz Parka prirode. Iva Pavković, Al Jazeera, Hutovo blato, Čapljina.